sjećate se da sam prije nekoliko tjedana otvorio pitanje zagrebačkih otpadnih voda i ugovora o pročistaču na zagrebačkom ZOO-u, zagrebačkim otpadnim vodama, i da sam ukazao da je grad Zagreb, odnosno Tomašević, sklopio ugovor i najavio sklapanje ugovora sa odvjetničkim društvom Škurla, Durmiš i Spajić za poslove pravnog savjetovanja u vezi raskidanja koncesije na zagrebačkom pročistaču, i to direktnom pogodbom, dakle bez javne nabave, u visini od 133.000 €. Za posao koji sam ja sa svojim pravnikom jednostavno pogledao to za 2 sata. Vezano je u tom ugovoru. No ono što je sad sporno, dakle na stranicama grada Zagreba se pojavila informacija i odluka od gradonačelnika da je 11.1. taj ugovor sklopljen, a u isto vrijeme ono što smo našli u sustavu i transparentnost je da je odvjetničkom društvu Škurla, Durmiš i Spajić plaćeno 33.000 € za račun od 23.11. prošle godine. To znači da su oni te usluge savjetovanja naručili prije i platili su tom odvjetničkom društvu nešto prije, još po računu od prije 2 mjeseca, da bi a s druge strane su najavili da će tek sklopiti s njima ugovor. Znači li to zapravo da će s istim odvjetničkim društvom za isto mišljenje, za isti posao, za raskid ugovora o pročistaču, 2 puta sklopiti isti sporazum i 2 puta ih platiti? To je u domeni kaznenog djela. Po članku 291, zloporaba položaja i ovlasti, u koji su direktno uključeni oni akteri u gradskoj upravi koji su nadležni, dakle to su pročelnik ureda za pročelnica ureda za financije i pročelnica ureda za gospodarstvo. Osim toga, ono što je najavljeno usto je da će se sa tim odvjetničkim društvom sklopiti i daljnji ugovor za buduće eventualno troškove, odnosno tumačenja oko raskida ugovora sa zagrebačkim otpadnim vodama. Dakle, kad se jednom plati, čovjek to može napraviti iz neznanja, kad se drugi put napravi, to već postaje sumnjivo, a kad se treći put ide sa istim odvjetničkim društvom u takav posao, to već zaudara na korupciju, pogotovo zbog toga što se u ovom konkretnom slučaju trebala provesti javna nabava. Zašto to govorim? Zato jer nije riječ o poslovima zastupanja. Poslovi zastupanja su izuzeti od javne nabave, a u ovom slučaju nije riječ o poslovima zastupanja, a zastupanje obuhvaća i proces mirenja i proces na neki način arbitraže, jer zagrebački pročistač otpadnih voda, tvrtka ZOV, je najavila da će imati takozvani konstruktivan odnos s gradom Zagrebom u slučaju raskidanja ugovora. Prema tome, ovdje to nije slučaj. I ono što s njim ću rezimirati, ovdje se vrlo jasno radi o tome da prvo nisu mogli sklopiti ugovor bez provođenja javne nabave, a druga stvar, da su istom odvjetničkom društvu isplaćivali novce i u prošloj i u ovoj godini za isti posao, što je u domeni kaznenog djela. I stoga jedino što mogu pozvati opet DORH i nadležne institucije da istraže ovaj slučaj. No ono što je još se može čuti po kuloarima gradske uprave je da se ovih dana traži način kako da se izbjegne javna nabava u slučaju sklapanja ugovora sa ovlaštenim međunarodnim javnim revizorom. To je onaj revizor koji bi trebao odrediti kolika će cijena biti raskida ugovora o koncesiji sa zagrebačkim pročistačom otpadnih voda. E sad, zašto se pokušava izbjeći javna nabava u ovom slučaju? Dakle, možemo ulaziti u motive. Ja sam prije nekoliko tjedana govorio o tome da kad je društvo Mazars, Činoti i partneri dalo svoje mišljenje, sažetak našeg razumijevanja, koji su poslani na gradsku skupštinu, da gradski zastupnici zapravo odlučuju o tome da se ne zna koliko će koštati izlaz iz koncesije. I to je ono što je skandalozno. Oni su rekli da taj izlaz iz koncesije može koštati između 38 miliona eura do čak 487 miliona eura. Što znači da taj raspon može biti ono od minus 5 do plus 10. To je jednostavno prevelik raspon da bi se o tome paušalno odlučivalo. I gradski zastupnici su de facto dovedeni pred svršen čin da su morali odlučivati o nečemu
što se ne zna koliko će koštati i koliko će biti financijsko opterećenje za grad Zagreb. Zašto to govorim? Iz jednostavnog razloga, kad donesete odluku o ukidanju koncesije, o izlasku iz koncesije, 5 minuta do isteka te koncesije, de facto zadnjih 5 godina Zagreb konzumira tu koncesiju i mi sad donosimo odluku o izlasku iz koncesije koja traje 28 godina, sve skupa postavlja se pitanje motiva. Zašto to radiš? Da bi prezentirao da si to napravio u duhu nekakvog velikog pravednika ili gospodara, ili da bi možda u okviru cijene za raskid koncesije netko ima određen deal i netko podijelio određene novce. I to je ono što je skandalozno. A pogotovo sad cijela priča više smrdi iz jednostavnog razloga što se sad u ovim trenucima, koliko čujemo iz kuloara gradske uprave, traži način da se izbjegne javna nabava za međunarodnog ovlaštenog javnog revizora koji bi trebao odrediti tu cijenu raskida iz koncesije. To znači da se nešto ispod stola najvjerojatnije dogovara. I to je ono što nam je sumnjivo, to je ono što smrdi, to je ono što zaudara i to je ono što ćemo pomno pratiti u narednim mjesecima koji su pred nama.